Pozdrav, ovdje nam je inspektor Dorijan. Danas na pregledu imamo Volvo V40 iz 2013. godine sa 177.000 km. Znači, ovaj auto pokreće jedan 6 dizelski motor od 84 kW, odnosno 115 konjskih snaga. Trenutni vlasnik je drugi, jednim dijelom je servisiran u ovlaštenom servisu, jednim dijelom privatno. U ovlaštenom servisu je napravljen veliki servis, mali servis je napravljen privatno. Gume na autu su iz 2023. godine, Continental, i kompletno je pregledan sa uređajem koji mjeri debljinu laka, odnosno mikrone. To ćemo mi u praksi pokazati. Što se tiče prednjeg dijela, na prednjem dijelu nemamo nikakvih većih oštećenja. Postoje neka mala sitna otkamenčića na poklopcu motora. Na prednjem braniku. Ovdje malo veće, ostalo je sve potpuno uredno. Također aluminijske felge, diskovi i pločice su u poprilično dobrom stanju, imamo malo oštećenje, ništa strašno. Također krovni nosači, tonirana stakla, na lijevoj strani vozila nemamo nikakvih oštećenja, sve je potpuno uredno. Što se tiče stražnjeg dijela, znači na stražnjem dijelu od dodatne opreme nalaze se parking senzori, nema nikakvih većih oštećenja, možda neka sitna od korištenja, i desna strana uredna. Što se tiče same unutrašnjosti, stražnja klupa je preklopna, tkanina je u odličnom stanju, nigdje ništa nije oštećeno i ispod se nalazi kompaktni rezervni kotač. Što se tiče stražnje klupe, sjedala su od tkanine, isto u odličnom stanju, nigdje ništa nije oštećeno, sve je lijepo očuvano, imamo naravno Isofix i električne podizače za stražnja stakla. Na prednjem dijelu električni podizači za sva četiri stakla, električno podešavanje retrovizora, samo je vozačevo sjedalo podesivo po visini, automatsko paljenje svjetla, kožom presvučen upravljač, tempomat, digitalna instrument ploča, automatski mjenjač, automatska klima. Imamo također GPS navigaciju, naslon za ruku, isto ostatak auta u poprilično urednom stanju, s obzirom na samo godište i kilometražu. Evo ga GPS navigacija. A što se tiče financiranja, moguće ga financirati isključivo gotovinom u punom iznosu. Auto je odlično za neka veća putovanja. Dobar je i za grad, nije veliki potrošač, odličan je za neku obitelj, tako da svakako se isplati doći pogledati. Hvala vam na gledanju i lijep pozdrav!